Ja bih se najprije zahvalio udrugi Primorski Hrvat na ovom pozivu, gospođi Vedrani Spadoni, koju sam zapravo kontaktirao prije izvjesno vrijeme, zahvaljujući gospođi Radojki Šveko, koja što sam gdje i počasni član vaše udruge, i nadam se da će se zahvaliti dr. Željku Bistroviću, za koju nisam znao da je član ove udruge, a prije je dva mjeseca održao kreativno predavanje na redovito mjesečnoj tribini Društva prijatelja Glagoljice u Zagrebu. Ja sam predsjednik toga društva koje postoji još od 1993. godine. Večerašnja tema je nešto sasvim drugo i evo ja ću odmah krenuti. Ja ću sjediti za vrijeme predavanja, bitno je ovo gore vidjeti, ja se tu ne moram pokazivati. Dakle, prošle godine je bila 2019. i ta godina je važna u životu i u biografiji Tesle. Naime, to je točno 100. obljetnica kako je Nikola Tesla objavio svoju biografiju, autobiografiju, vrlo poznatu, 1919. godine u jednom američkom časopisu koji se zove Electrical Experimental. Ovdje možete vidjeti naslovnu stranicu, to je vrlo živopisan časopis, mjesečni, koji je popularizirao ideje iz elektrotehnike i potpuno je jasno da je Nikola Tesla tu bio avangarda, svjetska avangarda. 1919. Nikola Tesla ima 63 godine, on je 1856. Znači u svojim je zrelim, ali i još uvijek vrlo kreativnim godinama, i tu u broju od veljače 2019. vidite naslovnu stranicu gdje on figurira sa poznatom fotografijom. To je fotografija zapravo ova ovdje, koja je svima jako dobro poznata, gdje bez žica gori ova lampa u njegovim rukama. Mi ćemo se zadržati na ovoj biografiji koja je objavljena u 6 dijelova, u 6 nastavaka. I ponavljam ovo što sada, o čemu ću već raz govoriti, sve je dostupno putem interneta. To su mrežne stranice na portalu creationhistory.net. Unutar toga se onda lako nađe i o Nikoli Tesli. Znači, tu je prvi puta na zamolbu glavnog urednika tog časopisa Tesla progovorio opširnije o sebi, jer je javnost, naravno, svjetsku, a osobitu SAD-u, zanimala ne samo tehnička strana njegovog djelovanja, nego njegova osobnost, naravno, naprimjer kako je njegovo školovanje teklo, i o tome bih vam rado nešto tu kazao. Glavni urednik se zvao Hugo Ernsback i on je dosta poznata figura u povijesti popularizacije znanosti, a osobito u science fiction, gdje ga smatraju ocem znanstvene fantastike, ali je i on i u elektrotehnici imao i nekakve svoje patente, tako da se naravno jako zanimao za to što je Tesla radio. Evo, to su neki od tih brojeva u kojima je Tesla objavljivao, i to u 6 dijelova. Ovdje mene, moram priznati, jako fascinirao kad sam čitao Teslinu autobiografiju, kako je to lijep engleski jezik. I Tesla je zbilja nevjerojatno dobro poznavao jezične finese, njegove su rečenice upravo na zavidno visokoj razini, i tu se vidi visoka kultura koju on stjecao još od malih godina, naravno i u svojoj obitelji. A naravno vidi se da je zapravo osnovac glavni jezični njegov bio na njemačkom, francuskom. To se vidi kad čitate njegove tekstove u odrazima, u pojedinim rečenicama gdje se vidi neke engleske izraze koji su zapravo francuski i tako dalje. Dakle, tu je evo, treći dio, treći nastavak pod naslovom My Inventions, to je onda kasnije objavljeno i kao knjiga, a u Hrvatskoj je objavljen i
prijevod u dva naroda, koliko mi je poznato, prvi put 1970. godina. Moj pokojni kolega na fakultetu na kojem radim, na FEU u Zagrebu, Tomo Bosanac je, akademik Tomo Bosanac je to prevodio i napisao i opsežan dodatak. A drugi prijevod s kojim baš nisam jako sretan, naime, radi se o prijevodu sa slovenskog. Naime, Hrvatska je dovoljno jaka po svojim stručnjacima, osobno u elektrotehnici i dan danas, da se moglo i domaćim snagama to napraviti, a ne posezati za nekakvim prijevodom koji je u Ljubljani nastao, ne znam, 15. godina. Ovdje se susrećemo sa opisom Tesle koji govori o svojem djetinjstvu u Gospiću, u ono što on zove radnu gimnaziju, međutim mi znamo danas da to nije gimnazija, nego je to realka, niža realka. Naime, Tesla je promijenio svoju terminologiju jer s vremenom su se škole u Gospiću i u Karlovcu promijenile i nisu više bile realke, naime od vremena kad je ukinuta Hrvatska vojna krajina. Možemo se čuti ovaj prefiks Hrvatska, to ću malo kasnije objasniti. I postale su gimnazije kasnije. I ovdje, evo vidite, nekoliko rečenica u kojem on o Gospićkoj višoj realnoj proste govori da je bila prilično dobro ekipirana, odnosno opremljena institucija sa instrumentima električnim i mehaničkim, i da su da kao dijete fascinirali ti eksperimenti koji su bez ikakve sumnje bili snažan poticaj prema izumiteljstvu njegovom. I ovdje on to i naglašava jednom vrlo lijepom rečenicom na engleskom jeziku. Dakle, Tesla u prilično mnogo detalja opisuje razne dobrodošljine. Znamo gdje se Gospić i Smilja nalazi, pa se na tome neću previše zadržavati, nego u tom članku evo, imamo jednu stranicu koja je izgleda jako važna za nas, a to je stranica gdje vidite taj indukcijski motor je prikazan, međutim, mi nećemo ovdje o indukcijskom motoru govoriti, nego o tekstu koji protiče lijevo odmah od indukcijskog motora. A taj tekst je nama okosnica za ovo predavanje večerašnje. Znači ovdje lijevo imate, ja sam to čak povećao, rečenicu koja tu počinje na ovom mjestu gdje Nikola Tesla govori o svojem školovanju na gimnaziji u Karlovcu, kako on kaže. Ponavljam, mi danas znamo da to nije gimnazija, nego viša realka, ali kasnije i tijekom Teslinog života je ta zgrada udobila gimnaziju i viša realka u kojoj on polazio, nije više bila viša realka. Evo ja ću vam pročitati te nama strašno važne rečenice koje čini mi se da u čak našim knjigama u Hrvatskoj, osobito u stranoj literaturi, nekako nisu imale odjeka, a jako su važne jer Tesla govori tko ga je prvi puta zainteresirao za elektricitet. A on je, ne zaboravimo, o tim godinama bio u svojim, kao srednjoškolac, formativnim godinama od 14. do 17. svoje godine. Znači, to su godine kada mladi ljudi najviše krizu, da tako kažemo, i usmjeravaju se prema nečemu. Evo ja ću vam u hrvatskom prevodu to ovdje pročitati. Veoma sam se zainteresirao za elektricitet, potaknut utjecajem svog profesora fizike. I sad zamislite što dalje on kaže. Koji je bio genijalan čovjek, a često je demonstrirao osnovne zakone s pomoću aparata koji je bit sam izumio. Ja ću se malo zadržati na toj rečenici, primijetiti da on ne imenuje tog svojeg profesora. Inače, u cijeloj svojoj autobiografiji Tesla nekoliko navrata spominje i svoju majku.
Međutim, nigdje ju ne imenuje. Ja bih rekao da je nezamislivo da je Tesla zaboravio ime svoje majke. Isto tako bih rekao da je nezamislivo da je zaboravio i ime svojeg profesora, kojeg tu spominje, ali ga ne imenuje. Spominje ga samo kao profesora fizike koji ga je zainteresirao za elektricitet i u toj istoj rečenici on kaže da je bio da je njegov profesor genijalan čovjek. Ja sam išao malo pažljivije pogledati u toj autobiografiji Tesline koja je i u cijelosti u digitalnoj formi dostupna i to su par sekundi može provjeriti da Nikola Tesla, epitet genijalne osobe, osim Martinu Sekoviću, svojem profesoru fizike, dodijeljuje još samo jednu osobu, a to je njegova majka i nikome drugome. To mi se čini važna pojedinost ovdje na samom početku istaknuti i danas naravno znamo jako dobro da je doista Martin Sekulić bio taj, on je predavao fiziku i vodio je jedan iznenađujuće dobro opremljen laboratorij u Rakovcu koji je danas dio Karlovca. Znači, naselje Rakovac nalazi se evo u ono vrijeme tu na karti možemo vidjeti. Dakle, Karlovac je tu, a Rakovac je ovdje. Danas, dakle, u ono vrijeme to bio dio vojne krajine, a vidjet ćemo sada i tog profesora Martina Sekulića. Ja sam se potrudio i našao sam ovu fotografiju koju vam pokazujem u gimnaziji samoj. Dakle, to je ista zgrada u kojoj je Nikola Tesla pohađao tu srednju školu, takozvanu višu realku, od 1870. do 1873. znači od svoje 14. do 17. godine. A ovo je fotografija njegovog profesora fizike Martina Sekulića koji, vidjet ćete, nije bio samo običan profesor fizike. On je bio nešto puno, puno više od toga. Ovo je dio jedne veće fotografije koju sam dakle našao u toj gimnaziji i izbilja se ovdje moram zahvaliti ljubaznosti osobe sadašnje gimnazije u Karlovcu što mi je evo, pružila mogućnost da to pogledam i puno drugih stvari. Znači, tu vidite, ovo je fotografija od dvije godine prije nego što se Tesla upisao, iz 1868. I vidite, zanimljivo, svi su Teslini učitelji uniformirani. Naravno, i djeca su bila uniformirana, mi stari koji smo išli u osnovnom školu se sjećamo da smo nosili kute, odnosno uniforme. Ne znamo kakve su bile uniforme u hrvatskim srednjim školama, ali vjerujem da se to može isto i ustanoviti. I biografije više ili manje svih ovih ljudi koje ovdje vidite su poznate. A najinteresantnija, daleko najinteresantnija biografija upravo ovog profesora fizike. Ja ću vam reći zašto. On nije bio samo profesor fizike, nego je bio i aktivan znanstvenik u području fizike, a i u području kemije. Zamislite, on je postao i to pri kraju Teslinog školovanja, na toj višoj realki, on je, nećete vjerovati, postao dopisni član akademije u Zagrebu, tadašnje Jugoslavenske akademije znanosti i umjetnosti, sada Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Iako akademija postoji svega 6-7 godina, ipak to nije šala, jer u akademiji u ono vrijeme su vrlo, vrlo istaknuta i imena i zanimljivo je da je Martin Sekulić postao dopisni član akademije u razredu za matematiku i prirodoslovlje. Dakle, sad se pitate, a koji je razlog da je on postao dopisni član akademije, evo o tome za koji trenutak. U Zagrebu postoji grob Martina Sekulića, mislim da je trebalo pogledati kada je on rođen, znači 1833. godine, a preminuo je 1905. i pokopan je na zagrebačkom Mirogoju. Ja sam si dao truda pogledati o tom čovjeku. Prvo što je interesantno, on je isto ličan kao
Tesla, to jest rodom je iz Lovinca, ali njegovi korijeni putem roditelja sežu u Sen i on je zapravo potomak senjskog plemstva. I to se na jedan vrlo interesantan način živi i na njegovom grobu. Naime, kad pogledate stup koji pogledate je sasvim blizu arkada i zapravo je sasvim blizu glavnog ulaza u Mirogoj, nekakvih možda 30-40 metara na lijevo je grob predsjednika Tuđmana. Znači to je u samom središtu, da kažemo, Mirogoja. Imate ime Martina Sekulića upisano, pogledajte dobro, sa dva L. Znači to već pokazuje noblesse, kako bi se rekao, odnosno jedno plemenito podrijetlo tog čovjeka. Inače, meni je glavni resurs u Karlovcu zapravo su bile spomenice u Rakovcu, vrlo detaljno i strašno interesantne. Ja bih rekao, još uvijek ne proučen u Hrvatskoj, što je doista nevjerojatno, s obzirom na to koliko godina je prošlo od toga da se zna za te spomenice. I ovdje vidite spomenicu za školsku godinu 69. na 70. a 70. godine je Tesla upisan. Evo, tu već imate more podataka, to je otprilike 100 stranica, sa detaljnim opisom tko su bili profesori, kakve su njihove kvalifikacije, koji su predmeti slušani i sa kratkim opisom svih predmeta, mi ćemo to malo kasnije i vidjeti. Ali ovdje bih naglasio, vidite ovaj detalj uz Karlovac, uz Rakovac, koji je danas dio Karlovca, gdje doista ne pretjerano, nego crveno bijelo piše Rakovac in the count Karlova piše militer Grenze. Znači Hrvatska vojna granica ili vojna krajina u ondašnjoj terminologiji je u aktivnom opticaju. Pa evo primimo to na znanje. Imamo i još jednu jako interesantnu spomenicu za školsku godinu 1871-1872, koja isto ima jedno stotinjak stranica. I ja evo pozivam one koji slušaju, a koji su možda vezani uz problematiku školstva i pedagogije aktivnije, ovdje imate pravi rudnik koji čeka na detaljnu obradu. Ja sam to samo površinski dotaknuo i nema nikakve sumnje da ovaj materijal zaslužuje da bude detaljno obrađen. Rama i radi Tesle, a i radi poznavanja škole Nikole Tesle. Evo, usput bih vam spomenuo da u Zagrebu postoji jedna važna institucija koja krije veliko blago što se tiče školovanja Tesle u Hrvatskoj, a to je Hrvatski školski muzej. Hrvatski školski muzej je za mene osobno najljepši muzej u gradu Zagrebu. Tu sam naravno subjektivan, bio sam već možda 10 puta u tom muzeju. On se nalazi odmah do zgrade Hrvatskog narodnog kazališta i sve vas čeka koji se zanimate za povijest hrvatskog školstva. Ja ću preskočiti disciplinarne propise koje sam fotografirao u toj instituciji i evo da se vratimo na Martina Sekulića koji je, kao što sam rekao, postao dopisni član Akademije 1873. godine kada Tesla završava svoju školu u višoj realki u Rakovcu, gdje mu taj Martin Sekulić i predaje i kojega on spominje u svojoj autobiografiji. Dakle, ovdje vidite prema izvorima na Wikipediji, a i naš pokojni profesor Vladimir Buljević, koji je znači bio i dekan našeg elektrotehničkog nekadašnjeg fakulteta, on je bio zapravo 70. godina osoba koji je išao detaljno istražiti biografiju toga čovjeka i zapravo zahvaljujući njemu, ali još jednoj osobi, to je gospodin Petešić, jedan novinar zagrebački, koji je objavio jako interesantnu biografiju 70. godina u nevjerojatnoj nakladi od, ja mislim, oko 70.000 primjeraka. Naime, bilo je, čini se, oko 7 izdanja i sva izdanja su bila jako velika. Danas su to nezamislive
brojke i u cijeloj bivšoj državi se to jako čitalo. I ja kad sam dobio na dar prije 4-5 godina tu knjižicu, mene je strašno iznenadila ta osoba Martina Sekulića, jer nikada prije nisam čuo za tu osobu. Pa evo nekoliko riječi o njemu. Znači, on je za vrijeme Teslinog školovanja u Rakovcu objavio neke svoje radove u časopisu koji se zove Radovi Akademije i da danas. Danas su to i specijalizirani časopisi, danas nekada je bilo jedan jedini koji je pokrivao razne struke i fiziku i kemiju i matematiku i druga područja. I on je iz toga se već vidi bio aktivan znanstvenik, jer u akademiji neće moći objavljivati netko ko zbilja nije duboko potkovan u svojoj struci, a njegova struka je bila fizika, on je predavao inače i matematiku. I međutim, ono što je veliko iznenađenje je da je Nikola Tesla u vrijeme Teslinog školovanja, ne radi njega naravno, jer on nije biti znao što će biti od njegovog džaka uskoro, on je objavio čak dva članka u vrlo prestižnom njemačkom časopisu koji postoji dan danas, a zove se Annalen der Physik. Zapravo tada, u Sekulićevo vrijeme, kada je Tesla polazio u školu, časopis se zvao Annalen der Physik und Chemie, dakle, analiza fiziku i kemiju. E, objaviti u jednom njemačkom, to vrlo prestižnom časopisu, članak, to doista nije šala. A zamislite, članke je objavljivao profesor na srednjoj školi, a ne na sveučilištu u Zagrebu. Dakle, to ja bih rekao je danas bilo nezamislivo da bi imali mogućnost ili neko srednjoškolskog profesora. Ja znam zapravo jedan slučaj, a to je sin od Andrije Mohorovičića, Stjepan Mohorovičić, je kao srednjoškolski profesor, ne bio degradiran nakon 45. godine, on je kao srednjoškolski profesor aktivno objavljivao znanstvene radove, uglavnom u njemačkim austrijskim časopisima, koliko je meni poznato, više nego ikoji aktivni znanstvenik u području fizike u Hrvatskoj u to vrijeme. A svi znamo neka od filozofskih imena toga vremena. Stjepan Mohorovičić, iako srednjoškolski profesor je bio zapravo vrlo, vrlo aktivan. I tu vidite jedan od tih članaka na njemačkom jeziku i tu piše, primijetite ispod njegovog imena, profesor Curokovac in Kroacije. To je lapsus, treba biti Rakovac, znam za jedan Rokovac koji se kod Vinkovaca nalazi, to nije taj Rokovac, nego Rakovac koji je danas dio. I evo, on tu govori o pojavama interferencije i govori o Lisarskovim krivuljama koje se proučava na našem fakultetu i predaje našim studentima. To je jako važno, osciloskopi zapravo stalno pokazuju takve pojave i evo on se među inim i time bavio. Znači, zanimljivo da je Martin Sekulić postao 1873. godine dopisni član akademije u svojoj 40. godini. Naglašavam to i radi toga jer je Nikola Tesla postao član Jugoslavenske akademije u Zagrebu, sadašnje Hrvatske akademije, također u dobi od 40 godina. To je naravno slučajnost, ali je izgledno to primijeniti. I evo, ja bih možda malo skrećen sa glavne niti, ovdje pokazao vrlo znamenitu fotografiju Nikole Tesle. Evo, on je imao osjećaj za trenutak. Ne na dva skrenuo pozornost. Imao osjećaj da ga fotografiram i evo, kad sam vidio prije 5-6 godina tu fotografiju, sam se upitao kako on to knjigu drži u rukama. I zamislite, uspio sam doznati. Ta knjiga je knjiga Vučera Vuškovića. I to najpoznatija njegova knjiga Teorija prirodne filozofije, koja je na latinskom jeziku objavljena u Beču. Znači, tu piše i godina 1758, znači
počući u 18. stoljeću. Kasnije je objavljena i u engleskom prijevodu u Londonu, pretpostavljam da je to možda ipak engleski prijevod. I ta njegova knjiga se danas nalazi u Beogradu, u Beogradskom muzeju, to sam se također ospitao i doista tamo se nalazi ta knjiga, vrijedi znati. Naime, odmah ću istaknuti da mislim da nije slučajno da je Ivan Meštrović napravio u Zagrebu ne samo bistu njihove Tesle, prekrasno koja sada stoji u Teslinoj ulici usred Zagreba, nego je napravio i bistu Ruđera Boškovića koji se nalazi u ulaznom prostoru instituta Ruđer Bošković, znamo u Zagrebu gdje se to nalazi, to veliki kompleks. I Meštrovića je ideja bila da ta dva spomenika budu ne nezavisni jedan od drugoga, nego stavljeni kao spomenički par. I mislim da upravo taj termin negdje u riječima, u terminologiji Ivana Meštrovića se nalazi. On je smatrao da ta dva spomenika mora biti jedan kraj drugoga. Naime, i jedan i drugi spomenik prikazuju sljedeće figure Nikole Tesle i Ruđera Boškovića. I on je zamislio da to bude jedno kraj duga. Evo, možda za budućnost ćemo imati i Ruđera Boškovića kraj Nikole Tesle. Evo, znači Martin Sekulić rodom iz Lovinca. Lovinac je danas malo mjesto koje naravno isto prepamtimo tijekom svoje povijesti kao i druge, kao i druga naselja. Za ovaj časopis sam naveo da je iz njih valja naglasiti još jedan podatak, jer taj časopis doista ima veliki pedigre. Njegov glavni urednik je 1900-ih godina bio ni manje ni više nego Max Planck, znameniti njemački Nobelovac, a zanimljivo je da je svoje prve značajne radove iz područja fizike u njemu objavio i Albert Einstein. Znači, upravo onaj članak za ukrajno objasnio Kotlinov efekt je objavio upravo to časopis. O tome govori o zbilja velikom pedigreju tog časopisa. I usput, kad Maxa Plancka spominjem, malo je poznat podatak, a vrijedi da šira javno znade, da je Max Planck održao javno predavanje na sveučilištu u Zagrebu godine 1942. na poziv Zagrebačkog sveučilišta. Taj podatak je do prije 20. godina bio potpuno nepoznat i meni i uopće akademskoj zajednici u Hrvatskoj. Međutim, to je vrlo značajan podatak. Evo, pozivam, jer imamo, ipak sačuvamo nešto, informacija o tome o čemu je Max Planck govorio, među inim 42. godine, i o opasnosti od atomske bombe, on je isto i o tome govorio. I to je jedan od prvih slučajeva da je za širu javnost takva informacija o opasnostima atomske energije i atomske bombe išla u široku javnost. Ovdje vidite likove njegovih profesora, tu je vidljiv ravnatelj, Šoštarić, Lemenik i Šišman, Letovanički, to je bio ravnatelj Rakovaračke rade, počeši od 1868. Ovaj čovjek je osobito interesantan jer je on bio jedan od dvojice nadglednika što se tiče školstva za cijelu hrvatsko-slavonsku vojnu krajinu. To je zbilja jako odgovorna pozicija, a interesantno da je taj čovjek bio redoviti član akademije. On je naime imao dvije akademske titule i to u Beču. On je studirao pravo i studirao je biologiju, pravo i biologiju. Dakle, dvije vrlo različite struke na vrlo prestižnom sveučilištu u Beču, i on je bio redoviti član akademije. I ne samo to, taj čovjek je zajedno sa još desetak ljudi bio član ispitne komisije Nikoli Tesli kad je on diplomirao 1873. godine. Tesla je
zajedno sa još šest kolega, znači ih sedam, su bili ispitivani sa ukupno, od ukupno 11 profesora. Mislim, možete zamisliti kakva je to morala biti i trema i kako su ti učenici, to inače muška škola bila naravno u to vrijeme, kakav je to bio doživljaj ovakvi ljudi da vas ispituju. Dakle, Nikola Tesla i znamo čak i iz kakvih predmeta. Evo, na gimnaziji sam vidio evo, i prepisao dakle, jedan dokument koji govori o njegove vjeri. To je upisano Krčka, Nesjedinjena, rodno mjesto, Smiljano Gornje Krajine, domovina Hrvatska, starost dubok, novembra 1856. zanimanje roditelja, sin Krčko Nesjedinjeno, Prokljerija, Nikutina Tesle, učio ga malo jako u Gospiću, a veliku svršio u Karlovcu. Tu bi vam radi te škole navio jedan nevjerojatan podatak koji je vidljiv u Zagrebačkoj izložbi u školskom muzeju. Naime, tu se nalazi jedan dokument pronastao statistika nastave iz godine 1871. A prethodne godine Tesla ulazi u tu školu. I to upravo stranice koje predstavljaju opis inventara s kojima raspolažem, ta viša realka koja polazi Nikola Tesla. Vidite, to je nevjerojatno pedantno. Ovdje vidite i svjetske i knjige, dakle dvojezične primijenite ovdje na hrvatskom i na njemačkom jeziku, ali meni je osobito upalo u oči sljedeće. Pogledajte ovu brojku, 579 fizikalnih sprava ima laboratorij u toj višoj realki, u Radovicu. Nevjerojatno. Ja ne znam je li moj elektrotehnički fakultet u Zagrebu ima neki laboratorij s takvim brojem instrumenta. Dakle, to vam pokazuje da je Nikola Tesla imao fenomenalnu školu, jako dobro opremljenu, ali ne samo školu, nego imao i jako kvalitetne profesore. I to je evo, još jedan element koji, ja bih rekao, je poziv i Učiteljskoj akademiji u Zagrebu i sličnim institucijama u drugim našim gradovima u Hrvatskoj, da to stvarno temeljito istraži, jer to već jako puno govori. Znači, taj časopis sam našao ljubaznošću osoblja u Učiteljskom muzeju. Naime, ja sam zamolio da mi pribave dokumente, časopise i evo, oni su stvarno jako uspješni i ja im se ovom prigodom također duboko zahvaljujem. E sada, malo o tim predmetima koje je Tesla slušao. Imao je nastavu na njemačkom i na hrvatskom jeziku. Naime, u 1868. godine je donesena odluka da u Hrvatskoj moraju sve škole prijeći na hrvatski jezik. Međutim, u školama u Gornjoj Krajini je bilo nastavno osoblje i uglavnom su bili stranci. Dakle, ne samo iz Austrije, Njemačke, nego iz Češke, iz Mađarske i tek manji broj domaćih ljudi koji su znali hrvatski jezik. Iz tog razloga nije moglo odmah se prijeći na nastavu hrvatskog jezika i to je potrajalo nekoliko godina. Ali naravno Nikola Tesla je imao među predmetima koje je slušao, ima predmet koji se zvao hrvatski jezik. I evo tu vidite njegov opis na dva jezika. Ja sam to ovdje za vas pripremio. Na njemačkom jeziku i na hrvatskom. Ovdje vidite da po današnjem pravopisu ovaj tzv. Poluglas, mi bi to danas čitali hrvatski, ali ne, to se čita hrvatski, ali to je taj E koji se nastojao zabilježiti. To se nije čitalo hrvatski, kao što mnogi danas nisu. To se čitalo isto i danas hrvatski.
Znači, tu je i opis tog predmeta, što se uči, školske domaće zadaće prema propisu i evo satnica, 3 sata tjedno. A sad pogledajte fiziku, a to nas osobito zanima jer Tesla se prvi put u ozbiljnoj mjeri susreo sa fizikom, a fiziku mu je predavao upravo taj profesor Matice Kuč kojega on Tesla ispominje u svojoj autobiografiji. Zabravio sam istaknuti ovaj laboratorij sa 579 instrumenta, je vodio upravo Martin Sekulić. To je važan podatak jer je nastava uglavnom bila temeljena na eksperimentima. Ne kao danas gdje su uglavnom nastava samo ploča i kreda. Ne, to je tada bilo puno bolje nego danas organizirano sa puno živih eksperimenta. I možete zamisliti djeci u tim godinama za cijeli život su ti eksperimenti ostali u sjećanju. I Nikola Tesla u nekoliko idućih rečenica i opisuje te eksperimente. Naprimjer, opisuje jedan eksperiment i sa umjetnom, dakle, Sekulić je radio eksperimente sa umjetnom polarnom svjetlošću. A to je bilo nešto što je i oznaslo interesa u tom vremenu bilo. I ovo pogledajte, naziv za fiziku u ondašnjem hrvatskom jeziku nije fizika, nego prirodoslovje. Evo tu je ta riječ. I zanimljivo, postoji i pojam prirodoslovlje, ali to je nešto drugo. To su prirodne znanosti. Znači, razlika je u samo jednom evo. Prirodoslovlje je naziv za fiziku u ondašnjoj terminologiji. I vidite opis toplina munjena. Zapamtite da je termin munjena. Munjena znači elektricitet. I Tesla je taj termin sasvim sigurno usvojio u svoje srednjoškolskoj dobi, možda i ranije, u Gospiću, kao termin za elektricitet. Magnetizam, statika kroz tehničke tvari na temelju pokusa, dakle to je taj poznati ahavizam, ahavski način, tako je, na primjer, ruski jezik i dan-danas. Ali u pravopisu hrvatskom se kasnije od toga odustao. Ali Nikola Tesla je imao te ahavizme u nastavi. I pogledajte koja je satnica. Satnica je 4 sata. 4 sata nastave tijelo. Tu se evo na njemačkom piše, na hrvatskom ne piše, ali je odrednih 4 sata. Znači, zapamtimo, munjena je elektricitet, a matematika neće trebati 5 sati tjedno. Znači, to pokazuje koliko se matematici pridavalo pozornosti. I ovdje imate, dakle, to je 6. razred, već 10. možda predzadnja godina koju on slušao, imate čak i diofantičke jednostre. Ja sam inače studirao matematiku na sveučilištu u Zagrebu i bio sam zapanjen kad sam vidio da je Tesla kao srednjoškolac slušao diofantičke jednadžbe, nazvane po diofantu antičkom matematičnom, mislim da je to drugo stoljeće, ja se ne mogu sjetiti da je bilo poslije Krista. Međutim, ja tijekom ne samo svojeg srednjoškolskog obrazovanja, a polazio sam matematičke gimnazije u Zagrebu, nisam nikad čuo za diofantičke jednadžbe, nego čak i tijekom cijelog studija. To spada inače u teoriju brojeva i zanimljivo Tesla je te stvari slušao. Ali je slušao, vidite, i progresiju, konvergenciju, divergenciju, dakle to su spojeno pojmovi koji spadaju u matematičku analizu. Dakle, to je već napred matematiko, a zanimljivo i elemente kombinatorike, kombinacije, binomijalni, ovdje piše, poučak, a onda i spirometrija počela, sferičke trigonometrije koje se danas više ne pojavljaju na studiju matematike ili vrlo malo, 5 sati na tjedan. Kad uzmete u obzir da je Tesla uz sve to slušao i nacrtnu geometriju 3 sata tjedno, a nacrtna geometrija, vjerujem da ćete se svi složiti, je također matematika, onda zaključujemo da je Tesla imao o 8 sati matematike tijela. Dakle, to vam pokazuje
vrlo snažan matematički naglasak. Dakle, ta viša realita je bila zapravo tehnička škola koja je bila pod intervencijom Austrije, odnosno Beča i izravno, na taj način da je rezultat toga školovanja trebalo su biti osobe, tj. Dječaci, mladi ljudi za vojna znanja. Dakle, to su na neki način bile pripremne škole koje su trebale djecu usmjeriti prema vojnim zvanjima. Pritom trebam podsjetiti da u vrijeme tjesnog školovanja je današnja Bosna i Hercegovina još uvijek pod turskim carstvom. I to je još uvijek nestabilno područje i radi toga imamo ovaj kordon, odnosno vojnu krajinu, koja se u Hrvatskoj zove Hrvatska vojna krajina, odnosno zajedno se Slavonijom, Hrvatsko-slavonska vojna krajina i ide skroz dalje prema Transilvaniji, prema znači Mađarskoj, Rumunjskoj, kao obrambeni kordon pod nadzorom Austro-Ugarske. Ivo, tu je nazvana stranica tog časopisa, statistika nastave, koji je vrlo značan rudnik tehničkih podataka, nevjerojatno interesantni, ne samo o Rakovcu, nego i o razno raznim drugim krajima širom Hrvatske, pa i u Bačkoj, Srijemu, Banatu. Dakle, bez toga ne možete zapravo steći nekakav objektivan dojam kako su i našu školu, naša djeca prolazila. A pogotovo ne možete steći predodžbu o tome na kakvim temeljima Nikola Tesla odrasta. Tu bi se malo zadržao, jer ovo što sam vam sada pokazao je potpuno nepoznato. Svim stranim autorima. O Tesli je izašao velik broj knjiga, ali u ovakvom obimu niti jedna knjiga koju sam vidio na engleskom govornom području ili u ruskom prijevodu, na raznim jezicima, imate najviše spomenuto ime Martina Sekulića. To, ako se dogodi, to je već velika impresija. Dakle, očito je školovanje Nikole Tesle u Hrvatskoj zapravo zanemarano i prešućeno. I ovo svrha predavanja je da na to upozorim, ali oko toga se naravno treba sada potruditi. Ovdje su i neke Tesline diplome, dakle, diploma, to je on, dakle, ocjene 872. 73. u prijepisu iz 875. Pa ćete ovdje vidjeti, znači ima religijski predmet, hrvatski jezik i njemački, ima i francuski jezik, znači on se već tada priprema, znači slušao je francuski jezik, a to mu je bilo važno jer je i u Francuskoj boravio u Strasburgu i u Parizu, čini mi se, jedno vrijeme, i u Francuskoj je on napravio prvi model tog indukcijskog motora za kojeg se ideja pojavila u Budimpešti nekoliko godina ranije. I evo ovdje imate maturalnu ovu priznanicu, odnosno diplomu u prijepisu kasnije, gdje ovdje možete vidjeti predmete na tom maturalnom ispitu pred tom strašnom 11. članom komisijom koja ga je ispitivala i koji su to bili predmeti. Religija, znači drugi predmet je hrvatski jezik i treći predmet je njemački jezik. Naime, on je vjerojatno i odgovarao na njemačkom jeziku pri tom komisiji. Evo, o školovanju Nikole Tesle je objavljen prekrasan članak, malen, jako lijepi, u matematičko-fizičkom listu 1956. godine, ja sam rođen znači te godine, 1956. Evo, slučajno, to je točno i 100 godina nakon Tesle, kako je on rođen. Slučajnost. Ovdje upozoravam na ime Dušana Penovića. Dušan Penović je napisao veći broj prekrasnih članaka o Nikoli Tesli.
I on je autor čak oko 160 članaka, među njima su iznosni članci. I taj vrlo zaslužen hrvatski znanstvenik je danas, mogu se reći, skoro potpuno prešućen. A u današnjoj stručnoj literaturi koja govori o povijesti znanosti, o njemu, ako ga spomene, za njega se spomene da je autor nekoliko radova. A ponavljam, oko 160 njegovih radova. Sudim da je njegov krimen bio to što je bio aktivan suradnik fenomenalne i nevjerojatne hrvatske enciklopedije, koja je izglasila u pet knjiga u nesljedno vrijeme za vrijeme Drugog svjetskog rata. To je velika priča, to je spektakularna enciklopedija koja je zbilja na ponos ove države i ovog naroda i naravno Mate Ujevića koji je vodio tu enciklopediju i velika hvala naravno Miroslavu Krleži koji je njega prihvatio kasnije, bez njega on ne bi mogao raditi ništa. Dobro. Ovdje imate i putovnicu Nikole Tesle koja je izdana u Zagrebu. A na zahtjev njegovog rođaka koja je trebala u SAD-u. I vidite, ovdje imate ime Nikolaus Tesla zapisano. Piše putovnica Reisenbach. I ta putovnica je izdana u Zagrebu. Ima 16 strana, ovo je jedna od tih 16 strana. I vidite ko izdaje. Izdaje Kraljevska, Hrvatsko-Slavonska, Dalmatinska, Zemaljska vlada. I imate isti taj naziv i na njemačkom jeziku. A u ime njegovog cesarskog, kraljevskog, apoštolskog veličanstva Franje Josipa. Ovdje je i grb, to je te kraljevine sa grbovima Hrvatske, Dalmacije i Slavonije. I evo da sada malo popratimo neke detalje koje su za Teslu isto važne, koje pokazuju humanizam, humanističku naobrazbu, iako je to tehnička škola, humanističku komponentu u toj školi. Zamislite, u toj školi postoji i društvo za potporu siromašnih učenika. Na to zbilja vrijedi skrenuti pozornost, jer ne znam koliko je takav slučaj čest danas u osnovnim i srednjim školama. Dakle, ne samo nastavnici, nego čak i djeca imućnih roditelja su pomagala siromašnom djecu. Bilo putem stipendija ili nabavkom odjeće, obuće. Ilo, tu je jedan tekst koji kaže da to društvo za potporu siromašnog učenika u Rakovcu, to je malo selo, tako danas je to dio Karlovca, opstoji od 1860. godine i imovina Polske godine 872. a Tesla već čije tada tamo, ima evo, 1000 forinti kod Eskortne banke, Karlovačke, 500 forinti u gotovini toliko i toliko, i tako dalje, svake godine učenik, 10 do 12 učenika dobiva potpunu odjeću i ložu, znači komplet odjeću. Njihovi novčanu potporu za podmirenje stanarine i drugih potreba. Svake godine razdijelili se risarskih potrebština za blizu 20 forinti, to znači crnači primjer risarskih potrebština. Evo, to je jako interesantno za vidjeti. Ovdje bi spomenuo Ivana Meštrovića koji govori o njemu kao osobi u svojoj biografiji, to je poznata knjiga uspomena na političke ljude i događaje koja je najprije objavljena u Buenos Airesu 1961. godina, onda kasnije u 69. godine u Zagrebu. Evo što kaže Ivan Meštrović za Teslu. Njegov ideal i svi njegovi napori bili su usmjereni na to da koristi napretku čovječanstva. Iza toga je skrenuo mistiku i pripovijedao mi kako se još od mladosti prije spavanja klečeći na golim koljenima molio Bogu. Kad sam ga pitao kakve molitve Tesla molio, odgovorio mi je.
one koje sam u djetinjstvu molio. Ali da, tako sam se molio sve do svoje 50. godine. Od toga se doba molim drugačije, i to je svejedno, suština je ista. Ja se molim Bogu svakoga dana. Znači, nešto je što govori u toj svojoj autobiografiji. Vjerujem da je zadnjih godina već postalo poznato da je Nikola Tesla 1892. godine održao jedno jednosatno predavanje, jednosatni ekspoze u Zagrebu. I to u gradskoj skupštini, na starom mjestu, to je kraj Čilometarske, s lijeve strane, neposredno prije Markove crkve. I na tom mjestu je postavljena i bista prije 15. godina, upravo na poticaj već spomenutog profesora Vladimira Murijevića, bivšeg dekana moja fakulteta. I evo ovdje možete vidjeti dvoranu u kojoj je Nikola Tesla održao taj jednosatni ekspoze na poziv tadašnjeg gradonačelnika grada Zagreba Milana Amruša, vrlo značajnog. A poziv je bio radi savjeta koji je uprava grada Zagreba tražila, molim od Nikole Tesle, za elektrifikaciju grada. I imamo, evo vidite, i dan danas detalje sa Grbovima, vrlo živopisan, dakle ovo je na stropu. Kako ste da ja sam naime bio na jednoj svečanosti prije 10. godina, kad je obljetnicu slavilo Hrvatsko stenografsko društvo, jedno od najstarijih na svijetu. 5 godina starije od stenografskog društva u Londonu. 5 godina starije, jer u Zagrebu danas je se postoji, u Tesli tablici. I evo, tu je taj članak koji sam pronašao prije 10 godina dobrotom sveučilišne knjižnice u Zagrebu, koja je digitalizirala razne materijale i slučajno sam naišao na Narodne novine u kojoj je i taj članak. Ja mislim da sam ga jedin, da sam ga prvi izdvojio iz tih novina i stavio i pružio u javnost. Nikada taj članak nije objavljen, nevjerojatno. To danas, a dostupan je, evo, 1892. godine do danas, nikada objavljeno, nigdje. I ja sam ga objavljeno na internetu, evo to sad gledam ovdje. I Tesla je otprilike ovako izgledao tih godina, to je fotografija iz 1893. iz iduće godine. I to je profesionalna fotografija, vrlo istaknutog profesionalnog fotografa, čije ovdje ime vidite na ovom salonu vjerojatno francuskih kolika. Znači, to je vrhunska fotografija i poznata. Ovdje vidite ovu ploču Teslinu, gdje je Tesla, međutim, to je dugačak ekspoze, sat vremena traje. Tesla rekao otprilike ovo, smatram svojom dužnošću da kao rođeni sin svoje zemlje pomogne gradu Zagrebu u svakom pogledu, savjetom i činom. To je Tesla rekao 1892. godine. Ovdje ćete malo ranije vidjeti dakle, neću se na tome zadržavati, ali koga zanimamo taj tekst cijeli, jer to je dosta osjećan tekst u novinama, on je vidjeti samo jedan dio toga prikaza. A evo, tu je prijepis onoga najbitnijega tog dijela, početak i kraj. Naime, početak tog članka je zapravo vrlo emotivan i izvanredno lijepo je opisana figura Nikole Tesle, koji od 1892. godine ima 36 godina. Znači, mlad čovjek, a drži jednosatno poznano predavanje u glavnom gradu Hrvatske pred gradonačelnikom. I pred Lenucijem, možda ste čuli svi za Lenucijem u Potoku u Zagrebu, Lenucij je rodom iz Karlovca i on je pohađao tu istu srednju školu kao i Nikola Tesla. Dakle, možete misliti kako je Tesla bilo ugodno u takvom društvu takvih ljudi. Znači, članak počinje ovako. Čuveni elektrotehnički strukovnjak, naš zemljak Nikola Tesla,
koji je na poziv gradskog načelnika doktora Amruša došao u Zagreb da savjetom svojim podupre gradsko poglavarstvo u predmetu uvođenja električne rasvjete razlagao je jučer do podne u prisustvu gradskih načelnika i donačelnika, gradskih vijećnika Malina i Hudovskog i gradskog mjernika Lenucija svoje nadzore o načelnim pitanjima poduzeća. Gospodin Tesla, slušajte se to, čovjek od poprilici 35 godina, visok, tanak kao jela rodnog kraja, crnih kosa i očiju, koji na svom širokom čelu nosi pečat genija, držao je dulji ekspoze iz kojeg crpimo sljedeće važne podatke. I evo, ja vas pozivam da svi pročitate taj članak, ja vam ga neću čitati, ali je dostupan putem interneta već blizu 10 godina. Tu je i možda pri kraju još jedna nama zanimljiva rečenica. On sam, pa koji je pripravan ponude za izgradnje centrale, koje dospiju poglavarstvu ispitati i svoje mnjenje o njima dati, da može na taj način zapriječiti, to je spriječiti da se grad ne prevali. I uopće smatram svojom dužnošću upravi grada Zagreba kao rođeni sin ove zemlje u svakom pogledu, što se toga pitanja tiče, savjetom i činom biti na ruci. Evo, otprilike, to je misao koja je i na ovoj ploči u Čirometovskoj ulici prenesena, što sam vam malo prije pokazao. Ovdje vam prikazujem munjaru prekrasnu grada Karlovca iz 1908. godine. Zagreb svoju munjaru ima samo godinu dana ranije, dakle relativno kasno, znači 1895. godine imamo munjaru u Šibeniku, svega padamo nakon Niagara, a vi ćete interesantan za rijeku popis za te munjare. Pogledajte tu predivnu građevinu u Osnju, blizu Karlovca. Dakle, nisam znao do prošle godine da je munjaro u Karlovcu projektirao Hermann Bogle. Ona je znameniti mole koji je izabrašao katedralu i Mirogoj i toliko tih zgrada koje su sada oštećene u gradu Zagrebu. Evo, i to je biser arhitekture i biser tehničke povijesti ove zemlje. Evo taj popis jako interesantan koji sam izvadio iz jedne knjige koju mi je jedan kolega na fakultetu posudio, iz koje sam naveo centrale na izmjenučnu struju u nekim od većih naselja u Hrvatskoj. Vidite Šibenik 825. Zadar, zanimljivo, te iste 895. ali krajem godine, a Šibenik u protokciju. Onda Opatija 826. i evo vaše rijeke 897. Znači, zanimljivo, rijeka jako rano ima svoju centralu, što naravno pokazuje i razinu tehničku u ono vrijeme i brzinu s kojom je grad Rijeka reagirao u nasljeđu, znači najsuvremenijih ovih ideja. Onda imate Sušak 900, Dubrovnik 901. i tako dalje. Znači Zagreb je tu 907. Znači to je 12 godina nakon Šibenika, nije to veliko razdoblje, ali je zanimljivo vidjeti jer sam pri samom kraju Smiljan, Teslino rodno mjesto tek 1956. godine. To je bilo za tu obljetnicu Nikole Tesle, njegovog rođenja koji je već u to vrijeme preminuo. On je preminuo 1943. Evo, ovdje sad bih se zadržao na osobnim poznanstvima Nikole Tesle. U literaturi postoji podatak o Milki Trnini, ali ja sam našao čak i američke izvore koji o tome govore, ali bih volio kad bi netko to mogao malo produbiti. Inače, u svojoj autobiografiji Milka Trnina Nikolu Teslu ne spominje. Da li je zaboravila ili... Međutim, trebalo bi to produbiti da svi budemo
sigurni da možda kao fotografija postoji ili neki, drugi zapis. Sivan Meštrović je sasvim sigurno se on poznao i to od 1920-ih godina. Onda Zlatko Baloković, sasvim sigurno i s njime znamo, to je svjetski poznati violinist koji mu je i svirao na pogrebu 1943. I znamo što mu je svirao. To je tamo daleko. To je jako poznata pjesma koja je čak i u Gradišću vrlo omiljena, znači u Austrovići, u Hrvatskoj, imaju pjevaju kao svoju pjesmu. Onda manje poznati podatak Marija Matijević, poznati naš Hrvač i snagator i Ličanin. I našao sam podatak da je Marija Matijević Tesli 1920. godina kad je bio u SAD-u novčano pomogao kad je Tesla bio u Beskranici. Evo, taj podatak postoji. I sad jedna osoba na koju ću se malo zadržati, jer je vrlo značajna, a potpuno nepoznata. Potpuno nepoznata u Hrvatskoj, a da ne govorimo iz Hrvatske. To je slikar hrvatski koji se zove Ivan Benković. Rođen je 1886. godine u malom selu pored Karlovca koje se zove Rečica, a pohađao je, znači on je točno 30 godina mlađa od Nikole Tesle. I pohađao je školu srednju u istoj zgradi u kojoj je pohađao i Nikola Tesla. Samo Nikola Tesla je pohađao dok je bila viša realka, a Benković u vrijeme kad je već bila gimnazija. I taj čovjek je studirao likovnu akademiju i diplomirao likovnu akademiju u Zagrebu. Ja sam dobio nedavno i podatke sa njegovog studija i crteže njegove studentske. I taj čovjek se oženio s jednom Samoborkom i otišao u SAD i to je bila 1912. godina kako je došao tamo i nije odmah uspio pronaći posao. Znači on je mislio u svojoj struci, to je kao slikar, znači kao komercijalni crtač i onda je na neki način, ne znam na kakav način, upoznao Nikolu Teslu. I Tesla mu je napisao predivno pismo preporuke. I nećete vjerovati, to se pismo preporuke čuva ni manje ni više nego u gradu Samoboru, u Samoborskom muzeju. Ja sam bio doista zaprepašten, kad sam to prije par godina doznao. I evo, ovdje možete vidjeti fotografiju predivnog pisma koje je Tesla napisao preporuke, četiri rečenice na engleskom jeziku, a dolje je potpis Nikole Tesle i uvede zaklone, to je zamenti vodentiv koji je kasnije bio i srušen na Logarnu, čini mi se da se to nalazilo. I to pismo preporuke je vrlo visokim stilom pisano na engleskom jeziku. Ja vam ga neću sada čitati, pozivam vas da to sami pogledate. Tu se također vidi kakav je gentleman bio Nikola Tesla, zbilja njegova velikodušnostno, predivno pismo i zahvaljujući tom pismom se Martin Ivan Benković zaposlio. Ali ne samo to, Ivan Benković je i portretirao zaposlio Nikolu Teslu i to na samom početku 1913. godine, postoji datum, nisam ga tu naveo, i taj portret sam uspio dobiti početkom prosinca prošle godine, zahvaljujući jednoj konferenciji koja je bila u gradu Zagrebu organizirana na Gornjem gradu u preporodnoj dvorani, kojom smo obilježili 100. obljetnicu pisanja Tesla i objavljivanja Tesline autobiografije s kojom smo počeli o predavanje. A ta fotografija se čuva u Beogradu, u Teslinom muzeju u Beogradu. I evo ja sam dva dana prije, ne, dan prije održavanja konferencije na Gornjem gradu, koja je bila nevjerojatno posjećena, puna dvorana od 150 ljudi, a među njim su bili profesor Dag Palma iz Švicarske i još neki moje kolege sa
mojeg fakulteta i bivše dekani, vrlo lijepa atmosfera. Ja sam dan prije poslao zamolbu e-mailom u Beogradski muzej i dobio za samo dva sata tu fotografiju. Bio sam ugodno iznenađen, naravno ja sam ispomenuo za koje potrebe je ta fotografija, za potrebe konferencije. I evo, tu moram zahvaliti gospođu Milici Kessler koja radi u Beogradskom muzeju, koja mi je poslala tu fotografiju, koja naravno ima odlice, ona se ispričavala radi toga, međutim, slika je prekrivena lako radi toga, imate ove odlice, ali ja bih rekao portret je prekrasan i to je možda najljepši portret koji uopće postoji Nikole Tesle. I naravno, Tesla je portretiran istinu. A znamo za još samo jedan portret takav gdje se Tesla izravno dao portretirati, to je jedna Njemica, ne mogu se sjetiti njenog imena, za koju se tvrdi inače u literaturi da je jedini portret gdje je Tesla izravno portretiran. Ne, to nije točno, jer ima Begović koja je izravno portretiran. Evo, znači tu je taj Wardenclyff koga ste vidjeli. A možda niste znali da je taj toren visok 57 metara. Znači to nije nekako mala državna ogromna građevina, a gornja kupola je promjera 17 metara. Ogromna građevina. I sada već jedno značenje. Jedan boksač američki koji se jako proslavio i postao član American Hall of Fame u boksu, ima hrvatske korijene. On se zove Fricije Živić i evo ovdje vam vidite na naslovnoj stranici američkog boksačkog časopisa The Ring. On je 1940. godine postao svjetski prvak u velte kategoriji. Naime, on je pobjedio jednog boksača za koji su svi vjerovali da je favorit, to je jedan crni boksač, A. Armstrong, i zanimljivo, do tada su boksačke lige bile segregirane. Bila je segregacija na crnu boksačku ligu i bijelu. I to je prvi put da je između bijelog i crnog boksača organiziran takav meč. I 40. godine ga je on pobjedio. A onda je uzvratni meč bio u prvoj polovici 41. godine. I to je bio jedan neviđen interes za taj uzvratni meč za koju izvori kasnije tvrde da je do dan danas posjeta Madison Square Gardena ostala nenadmašena. Ne znam da li je 10.000 ljudi ili tako nešto je ostalo bez karte koji su htjeli vidjeti taj meč. I zanimljivo, Tesla je to pratio i on je bio tako oduševljen tom pobjedom da je poslao toga hrvatsko-američkog boksača Frice Živića, koji inače po roditeljima iz Bosnije. Dakle, nedaleko od vas. I evo tu je Tesla u jednom miljeu kako ga do sad nismo vidjeli, jer ga vidimo kao ozarenog srednog čovjeka koji razgovara sa rukama. I jedna od rijetkih fotografija gdje se Nikola Tesla smije. Ja naime znam samo još jednu fotografiju gdje se Nikola Tesla smije. A to je ova ovdje. A ljudi oko njega, to su braća. To su braća. Znači, svi boksači osim jednoga. I vidite, ja sam povećao tu fotografiju i zbilja vidjeti kako Nikola Tesla ima osjećaj za trenutak. Dakle, to je doista nepomno. To je velika sramota za SAD, zbilja, doista velika sramota. I ovdje, tek prije dvije godine, sam išao malo pogledati u ogledalo iza Nikole Tesle i naišao na još barem dvoje ljudi, to su ova dvojica, vidite ih. I tu je jedan čovjek u kravati, sjedi i zamisli, ja sam to čovjeka prepoznao. To je Teslin asistent, Scott mu je prezime, Scott,
kasnije postao sveučilišni profesor, a 1890. godina je on bio desna ruka Tesla i naravno jako upućen i jako onda kasnije tražen na sveučilištu, zapravo se na kojem je radio. I Scott je 1929. godine napisao jedan predivan članak o svojem radu zajedno sa Nikolom Teslom, koji je objavljen u Zagrebu u jednoj spomenici 1929. godine, dosta opsežan, cijeli na engleskom jeziku, nije čak niti preveden. Ja sam ga prenio tu na internetu i ako vas zanima možete cijeli taj članak. Evo još jedna fotografija iz istog hotela. Znači, to je 2 godine prije nego što je Tesla preminuo, 1941. godine, isto jedna predivna atmosfera. Znači, nije istina da je Tesla bio asocijalan, ali se jako pazio koje postoje. Ja ću sad preskočiti neke stvari i nešto što ima veze sa Rijekom, a to je Fiorellova Laguardia. Fiorellova Laguardia je u Rijeci, u Rijeku došao kao izaslanik da bi radio kao američki diplomatski predstavnik, a prije toga je bio u Budimpešti i Irskoj. I on je jako osnovno, Fiorello Laguardia, jako osnovno učio hrvatski, tako da kad je došao u SAD, a zaposlio se na Ellis Island, i tamo je bio interpret za talijanski, majka moja Italijanka, zapravo majka moja Židovka, austrijska, a otac moja Italijan, Laguardia. On je bio interpret za talijanski, njemački i hrvatski jezik. I to čak te jezike nabraja muzej na Ellis Islandu koji danas postoje. Znameniti aerodrom se zove i danas Laguardia Airport, a Fiorello Laguardia je najveći gradonačelnik u povijesti New Yorka. Imamo, on imate fotografiju iz, znači on je u Rijeci službovao od 1903. do 1906. godine. Vidio sam na ploči, dakle ovaj podatak od 1903. do 1906. stoji na Ellis Island. A ovdje na ploči stoji podatak od 1904. do 1906. Dakle, tu evo, spominjem jednu malu nesigurnost, ne znam koji podatak je točan, sklonni sam vjerovati ovom podatku na Ellis Island gdje je vjerojatno sam Fiorello Laguardia naveo te godine svojeg službovanja. A na Ellis Island je bio od 1907. do 1910. tijekom 3 godine za 3 jezika, ali zahvaljujući svojom židovskom podrijetlu on je i za jidiš i za hebrejski bio također tumač. I vidite, ovdje imate na američkim izvorima, na Ellis Island, rečenicu na engleskom jeziku, certified to speak three languages, Italian, German and Croatian. Dakle, to je cijela jedna rečenica gdje je to spomenuto. A još interesantnija rečenica je sljedeća, isto uz jednu fotografiju na Ellis Islandu, dakle to se na izlogu može pogledati. Mr. Chester did me a good turn, to je taj u Budimpešti, sending me to Croatia one summer for 4 months for the express purpose of studying Croatian. Znači, zbilja nisam ja to izmislio da je bio poslan ranije da bi naučio hrvatski. I sad kaže, za zgodno Croatian was tough with its 7 cases, 7 papiža, all of them used and its many conjugation of verbs. While I never pretend to be expert in this language, Croatian, I did learn enough of it to pass a civil service examination later, which enabled me to get the job as interpreter at Ellis Island that helped me work my way through law school. Znači evo, tu je opis koji sam pročitao, koji u SAD-u stoji na tom otočiću, koji je bio ulazni otok sa stotine, stotine tisuća ljudi, jako puno i naših. Tamo i mnogi su evidentirani. Dobro,
ja ću sada, budući da imam još jednu stvar, nisam na momentu na sat pogledao, moram mi to pogledati. Znam da sam već pretjerao, ali bih htio kraju privesti ovo predavanje. Htio bih ovdje spomenuti, siguran sam da će gospođu Spadoni to jako zanimati. Naime, 1926. godine Nikola Tesla dao intervju za jedan američki časopis u kojoj čiji naslov glasi When Woman is a Boss, kad je žena gazda. I na kraju tog članka ima, koji se tiče žena, ali na kraju članka je jedna nevjerojatna informacija, gdje Tesla 1926. godine, to je još uvijek vrijeme njenog filma, govori da ćemo mi u budućnosti imati jedan mali aparat koji ćemo moći staviti u svoj džep, s kojim ćemo moći ne samo razgovarati s bilo kojim čovjekom, bilo gdje na zemaljskoj kugli, nego i slati poruke i prenositi i sliku također i televiziju. Dakle, naravno da je to mobitel. Jer on govori o tome već 1926. godine. Mene ne čudi da su ga u ono vrijeme proglasili ekscentrikom i čudakom, jer to je doista bila ludost u očima velike većine ljudi tako nešto govoriti. Ali danas, da ga tako stigma još uvijek prati do stigma najviše. Znači, Nikola Tesla je ne samo 1926. nego i 1900. godine govorio daleko o naprijed i o internetu i o drugim stvarima. E sada kao jedan, ja bih rekao dar vama u Rijeci, jedna informacija koja se pojavila početkom ove godine, ja mislim u siječnju, a njen autor je čovjek koji je bio ove godine vaš gost. I a zove se Radožic Mikulin. I naš počasni. I on je i počasni član, evo to mislim znao. On je vaš počasni član, od kada? Ne, prvi kad na osnivačkoj skupštini si je bio proglašen. Na dječju osnivačkoj skupštini. Znači, on je bio vaš gost ove godine zajedno sa mojim dragim prijateljem Leom Eleštikom. Ja sam snimala. A radi one vrlo značajne knjige Putom sunca. Zamislite, je objavio jedan članak koji sam ja slučajno našao, nisam još tada niti znao, niti za Eleštika, niti za gospodina Radu, gdje je opisao kako je na otoku Krku u Puntu izgrađena munja, odnosno električna centrala, 1929. godine. Omišalj je već i imao prethodne godine munjaru i puntari ne budi jedan odmah su prionuli akciji, ali zanimljivo na koji način. Oni su imali naravno svoje ljude i u New Yorku i jedan mornar, čije ime tu stoje, sad se ne mogu sjediti, je bio smješten u istom hotelu kao i Nikola Tesla. I zahvaljujući tom njihovom prijateljstvu, oni su se vrlo često sretali, je Nikola Tesla bio zamoljen da napravi skicu i plan šta se treba napraviti i naravno i troškovnik, i to je Tesla napravio. I sad se vidjelo da nisu mali troškovi i oni su zapravo počeli skupljati dionice već u New Yorku, jedna dionička organizacija, znači oni su, ti puntari su se okupili negdje 10 ljudi, nešto više, i od svojih zarada slali novac u punat i dosta brzo je u godinu dana se prikupio novac dovoljno da se privatne gradi i evo tu je gospodin Radožic Mikulin u lokalnom njegovom govoru puntarskom zapisao, a ja sam to preveo na engleski jezik. I evo, on je objavio, to je, on je zapravo objavio na Facebooku, ali smatrao da je informacija od kapitalne važnosti, od vrlo značajna, pa rekao bih i za širu tehničku povijest ovoga grada, Rijeke.
mislim da je za njih to vrlo značajno, imamo fotografiju unutrašnjosti te zgrade, ali imamo i fotografiju vojštine. I tu imamo jednu zanimljivu pojedinost koju vi Riječani dobro znate, ali šira hrvatska javnost ne zna, a to je da se punat između dva svjetska rata zvao drugačije, on se zvao Aleksandar. Naime, u razdoblju od 1921. do 1943. godine, i evo, odraz toga imate i u natpisu gore Munjara, društvo S.O.J. Aleksandrovo. S.O.J. to je kratica s ograničenim jamstvom. I evo, zanimljivo, kasnije je gospodin Radožec Mikulin, koji inače je nastavnik u mirovini, on je liječnik i on je doktorirao otorinolaringologiju na Zagrebačkom sveučilištu 50. godina kod akademika Ilje Padovana, koji je kasnije bio i predsjednik Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Vjerujem da svi znamo za ime akademika Padovana. U jednom župskom glasilu u Puntu, koje se zove Sače, je objavljen jedan članak sa više pojedinosti o gradnji, konkretnim imenima i svim ostalim. Zanimljivo je da je Radožec Mikulin jedini živući čovjek koji je u rukama, kao dijete od 9 godina, u prostoriji, u arhivu unutar te prostorije, imao u rukama skice originalne od Nikole Tesle. I sam Radožec Mikulin to spominje da se to čuvalo kao arhiv u arhivu koji je bio unutar te zgrade skroz do 1948. godine kada je radi tadašnje kolektivizacije sve ostalo da to nestalo i nažalost ja sam pokušao i u Riječkom arhivu sluti da bi se to moglo u Beogradu nalaziti, ali evo, to je jedan posao gdje bi više ljudi trebalo raditi koncentrirano svoje poslove, jer ja sam, kao što vidite, već puno toga prikupio i naravno nam je to bilo i zadovoljstvo, ali je oduzelo zbilja puno vremena i živaca nekada. Dakle, to je vrlo značajan podatak i vjerujem da će se to sve skupa produžiti. Jer ako mi dopustite, opet od Radežec Mikulina, jedan tekst koji će tek biti objavljen, a poslao mi ga je njegov kolega koji živi u Zadru, Leon Elešnik, to će biti uključeno u njegovu knjigu, dakle to je dosta opsežan tekst iz ruke Radežec Mikulina, a zapisano u njegovom djetinjstvu, što su stari ljudi, to je stari mornar koji je umro u Puntu, a kojega je Rado kao djete poznao. I Radožec Mikulin zapisuje iznimno važne stvari, potpuno o Nikoli Tesli. Ja ću vam spominuti, recimo, nevjerojatno divni podatak, a to je ta grupa naših Krčana koji su u Njorku kontaktirali Teslu. Dakle, ovdje piše ovako, Radovec Mikulin pročitaću vam tu rečenicu, više puti smo molili za njegovu mater Đurđu, Teslu mater, i njegova brata Kise je udjel kada je palazi Luša. To je jedan detalj. Drugi detalj, budući da je taj mornar Puntar živio u istom hotelu kao i Nikola Tesla, bio je njemu vrlo često u društvu i tu sad opisuju da su živjeli u istom, znači živjeli smo u istom hotelu, New Yorkeru. Tu je bio hotel za čudo poli, kat. I sad kažem, nakon nekoliko rečenica ovako. 1943. su me prišli zvat
Až su me šempre vidjeli s njim šetat, ja su ga uvijek vidjeli s njim šetati, kako je Nikonom, znači radi toga su ga zvali. Šli smo tamo, ga opravili i presukli. Znači, nevjerojatan podatak da imamo ime čovjeka koji ga je nama smrti išao opraviti. Znači, sa malim brojem ljudi. To je jako, jako interesantan podatak. Naime, slovenska Wikipedija spominje Luja Adamića, da on bio zadnji koji je vidio Nikolu, odnosno prvi koji je vidio Nikolu Teslu nakon što je umro. Međutim, ja nisam siguran da se on sa njime i poznao, ali Luja Adamić je bio osoba slovenski književnik koji je u Americi napisao govor za Fiorello da Guardinu kada je Tesla 43. prekrasan govor koji možete na YouTube poslušati kratko, traje možda 2 minute, vrlo lijepi govor. Klali smo ga već na jednu dasku, stavili smo na jednu dasku i u testu. I sad, ovdje se da ovako ću dvije rečenice čitati. Na tom mjestu je prišao on beli golub i zikljunom kjuval vas tako otvorili. Znači taj umran. I mu dal zrnje. Na to je prišlo čudo o golubi i svi su gukali kako da su se prišli oprostiti od Mikule. Znači u cijelom tekstu on nigdje ne kaže Nikola nego Mikula. Zihlo pjeva su javili i su prišli drugi u neolici gumu. I nakon toga opisuje sprovo, jer taj tekst će biti objavljen. I možda da još sam spomenem da je tu isto jako interesantan opis da su naši mornari imali jednu tribinu u New Yorku nakon mise su išli recimo poslušati. I zanimljivo ovdje piše da je i Tesla podržala jedno predavanje, možda čak i više. Znači, i nakon tog predavanja su se puntari zainteresirali za tu ideju gradnje munjare. Evo, ja vam se zahvaljujem.